Najbolja luka za sidrenje jahti do 40 metara na sjevernome Jadranu nalazi se na izuzetno dobrom položaju u odnosu na veća europska središta i međunarodne zračne luke. Riječ je o ACI Marini Opatija u Ičićima, luci što je zbog svoje opremljenosti i uopće uvjeta što ih nudi, na vrlo dobru glasu među nautičarima i zaljubljenicima u plovidbu Jadranom. Zahvaljujući spuštanju cijena i prošlogodišnjem potpunom uređenju sanitarija, ACI Marina Opatija u ovom trenutku bilježi odličnu popunjenost. Pa ja moram reći da smo mi jako zadovoljni ovogodišnjim poslovanjem što se tiče samog našeg stalnog veza i tih sezonskog veza. Marina se bliži sad popunjenosti, kažemo, 100%. Znači, ostalo nam je još nešto mjesta slobodnih za tu prodaju, što je jedan od, mislim da je, najboljih rezultata ove godine unutar ACI-a što se tiče popunjena kako fizičkih pokazatelja i financijskih. 260 od ukupno 280 vezova koliko ih Marina posjeduje trenutačno je zauzeto, a vlasnici tih brodova pretežno su njemačkog ili austrijskog državljanstva. Od sadržaja što ih ACI Marina nudi, a privlače nautičare, svakako treba izdvojiti novo obnovljeni sanitarni čvor sa zasebnim odjeljkom za invalide, praonicu rublja, servisnu radionicu, prodavaonicu nautičke opreme i odjeće, te restoran i kafe bar. I nadamo se da će ova godina biti, što se tiče vremenskih prilika, puno bolja i stabilnija nego prošla, tako da ćemo imati nekakvo povećanje tranzita. Lani smo baš bili dosta skromni u tim rezultatima tranzitnih jer je bilo izuzetno loše vrijeme. ACI Marina tako će uz malo sreće ove godine ostvariti rekordnu posjećenost i tako opravdati epitet idealne polazišne luke kako za kratke zimske izlete, tako i za krstarenja Jadranom u svakogodišnje doba.